Gospodine Petrina, ja vas molim, prekidam. Gospodine predsjedavajući, ja sam do sada jako strpljivo čekao. Jako sam strpljivo čekao i prema vašem priznanju, ja sam se pristojno ponašao. Mene ne smeta šta vi odlazite, ali vi ćete i svi ovdje meni dostaviti rješenje u kojemu mi ukidate mandat. Ako mi ga ne dostavite, samo iz razloga da ja imam mogućnost pravnog lijeka, ja ću stalno dolaziti. Grdno se varate ako mislite da ću bez tog rješenja ja od svog mandata odustati, nastavio je Petrina. Ja vas molim samo jednu stvar, da vas skupština nastavi s radom i tražim od vas minimum minimuma, a to je da mi dostavite ovo rješenje, da mi ga dostavite sa poukom pravnom lijeku i ja više neću dolaziti na ove skupštine. A dotle, dokle mi ne dostavite ovo rješenje, ja ću stalno dolaziti na ovu skupštinu, bili zaštitari ili ne bili. Na izlazak za govornicu Petrinu je, kako je sam kazao, natjerao predsjednik Županijske skupštine Josip Odak, koji je izbjegavao odgovoriti na pitanja vezana uz njegov status. U kojem svojstvu je Petrina danas prisutan? Da li kao vijećnik, kao gost ili kao građanin? Ako je gost, tko ga je pozvao? Ako je građanin, kad i kome je prijavio svoj dolazak? Jer znamo da treba 3 dana prije se pismeno prijaviti. Da li je točno da ovo rješenje o uskraćivanju mandata gospodinu Stipi Petrini nije nikad dostavljeno? I ako je to točno, zašto nije dostavljeno? Jer je on glasno kazao ovdje ispred svih nas da mu je dostavljeno ili kad mu bude dostavljeno da će se za svoja prava boriti pravnim sredstvima. Uslijedio je odgovor predsjedavajućeg. I prošli puta mislim da smo kazali doslovno, cijeli postupak se vodi gdje i kako, ko je zadovoljan, ko je nezadovoljan, žalit će se. Ja gospodina Petrinu sigurno neću tjerat načelnika ovdje iz sale, nego ću ga samo zamoliti, dakle, da se ponaša u duhu pravila igre, statuta i poslovnika, dakle, nema razloga da se ponašamo drugačije. Gospodin Petrina, lista gospodina Petrina ima svojih 7 ili 8, ne znam ili griješim, 8, dakle vi možete slobodno kraj što ste sada postavili pitanje. Evo, gospodine Mate, jeste zadovoljni, niste? A niste odgovorili na pitanje? Ja sam vam kazao da gospodina Petrinu neću tjerati iz ove sale, ali sam morao najaviti, vi znate i sami statut i poslovnik ove županijske skupštine, pa vam je puno tih stvari jasno. No nesuđenom vijećniku Petrini to nije bilo dovoljno. Izašao je za govornicu i drugi put, nakon čega je ponovno uslijedila pauza od 15 minuta. Gospodine Mate, vi ste imali pravo postavljati pitanje, nema više. Ako nema nitko, završava s aktualnim satom. Evo, gospodine predsjedavajući, očigledno ignorirate pitanja svih ovih koji su pitali u vezi s mojim mandatom. Uporno pravite proceduralne pogreške. Nećete da raspravljate o mandatu. Niste dali ni jedan konkretan odgovor o pitanju mog mandata. Ponašate se točno onako kako je bilo predvidio. Oba puta većina vijećnika vladajuće koalicije na čelu s HDZ-om napuštala je sjednicu, dok je oporba ostala i poslušala obraćanje Stipe Petrine. Apelirao je Petrina posebno na lijevu opciju da ga podrže u njegovom inzistiranju da mu se pokaže rješenje po kojemu je oduzet mandat. Jer, kako tvrdi Petrina, pitanje mandata Stipe Petrine pitanje je sutrašnjice Hrvatske. Jer ako HDZ dođe u situaciju da izgubi izbore za sabor, tko zna kome će na isti način oduzeti mandat da bi ostali na vlasti. Sve ovo je cirkus glumljenja demokracije, kazao je Petrina za kraj.